U veliko se polemiše da li se voditelj Milan Milošević napokon vraća na Pinku reality, gdje je najprije postao popularan kao učesnik, a onda kao voditelj, zbog čega je ostavio pečatnu zadrugu. Milan ima ogroman broj fanova koji bi voljeli da ga gledaju na ružičestoj televiziji, a svaka njegova objava vezana za televiziju Pink i reality njima ulije adu da će ga ponovo gledati ispred kamera ružičaste televizije. Milan Milošević je danas na svom Instagram profilu podijelio svoju objavu sa društvene mreže Facebook, staru čak 14 godina. Kako bi pratjecima pokazao da mu je rad na televiziji Pink uvek bila velika želja. A sad se saznalo i kakvu tačnu emisiju je maštao da ima kad je bio dosta mlađi. Voleo bih da imam svoj talk show na televiziji Pink, da budem dežurni novinar tračara u časopisu Svet glasila je ova Milanova objava koju je on sada podelio kao uspomenu. A ostaje da vidimo da li će mu se i želja pre 14 godina ostvariti.